Muhamed Efendija Lugavić, glavni tuzlanski imam, bio je taj veliki čovjek na kojeg je palo teško breme, koji je one kobne, majske, mračne noći nakon zločina na Kapiji do duboko u noć zajedno sa fra Petrom Matanovićem sahranjivao tuzlansku mladost u strogoj tajnosti. Bio nam je gost u tuzlanskom CD-u. Sjedio sam s njim par dana prije emisije i dok je govorio, vraćao mi se film nekih svih dobrih, meni u suštini istih ljudi, Efendija, Popova, Hođa, Fratara, svećenika, sveštenika, biskupa, koje sam sretao i s kojima sam razgovarao. Ono kada je vjera, svačija bila vjera i gotovo zajednička. Koliko je taj čovjek Efendija i koliko je taj čovjek Fratar, morao imati strpljenja da te noći bude sposoban da pruži utjehu porodici, gradu i zemlji. Ovaj svijet je kao bašća, ona u kojoj ima puno raznog cvijeća, i ruža, i karamfila, i tako dalje. I svaki taj cvijet miriše na svoj način. I ona opet, ta bašća, čini miris cijelog, kako bi rekao, cijeli miris svih tih vrsta cvijeća. I oni se, svako dođe u tu baštu da se namiriše, da vide, a uzimaju vodu istu, zrak uzimaju isti, niko nikom ne smeta, svak svoj miris pruža, svak svoje ljepotu ima i zato ja kažem, Bosna je najljepša zemlja na svijetu. Da je Bog htio, On bi vas stvorio sve iz jedne vjere, svi biste bili vjernici. Ali nije. Stvorio vas je različitim. Pa onda je dao mogućnost da se međusobno poznajete, da živite zajedno, da pokušate naći nekakav zajednički jezik ovog svijeta i truditi se da radite dobro za sebe i druge. Kad bi ta neka doktrina vjerska bila kod insana, kod ljudi, bilo bi manje svega ovoga zla koje se kod nas i u svijetu dešava. Vjera je u suštini sloboda, sloboda poimanja Boga, poimanja života i svaki čovjek pokušava da rađe sebe ili da objasni ono u šta vjeruje. I nekada ljudi potrefe pravi smisao, nekada ne. Treba razmišljati o nečemu što je pozitivno i nešto što je vrijedno da će opstati. I te, kako bi rekao, devize se treba držati i nju, kako bi rekao, baštiniti stalno i biti s njom uvijek u životu. I ne obzirati se na tamo neke ljude koji to, evo, ne vole. I dragi Bog, vole one koji rade dobro i koji se trude da pomognu drugim ljudima. Zato različitost ljudi je vrlo bitna i vrlo važna. Kad je trebalo i to neko da obavi dženazu, to je mladosti koja ni kriva ni dužna je izgubila svoje živote, roditelji izgubili svoju djecu. I mi smo došli gore na mezarje i u vrijeme kada je trebalo da se zanijeti prema propisima vjere, mi smo zanijetili klanje dženazu. Frapetari koji su bili, oni su opet na svoj način obavili svoju molitku. U isto molitku. Vrijeme? Da, u isto vrijeme. Niko nikome nije niti smetao, niti koga gledao. Na mene lično nije bio pritisak u tom smislu da ja to ne mogu obaviti, dženazu i tako dalje. Ja sam čuo da je bilo neki tamo problema, neko oko toga neslaganja, ali mi smo ipak odlučili, nas nekolicina, da ćemo obaviti dženazu jer je to prije svega vjerski propis i vjerska obaveza. Bilo je pritisak. Vjerska obaveza bilo je pritisak. Prema muslimanu. Pa znam kako je bilo. Pa bilo, pa prošlo.